legenda kaže kako su sinovi tako im špiljom i istovremeno su pobijeni. Mnogi odvedeni zvučni kako bi rekla zvučni zapis koji opisuje neke događaje iz povijesti koje su se događale u špilji. Virtualne naočale do idućeg su proljeća jedini način za ulazak i razgledavanje špilje Vrlovke u Kamanju. Zbog šišmiša je češće zatvorena nego otvorena, ali da ne bi bila i zaboravljena, pobrinula se općina. Prvo je evropskim sredstvima uredila plato iznad špilje, a onda je u javno-privatnom partnerstvu otvoren arheološki park Vrlovka. Ovo što sad radimo je novija tehnologija na potpuno novi način i puno, puno jači doživlje. Još u davninama Vrlovka je bila kultno mjesto u kojem vjerovalo se borave mračne sile. Vjerovalo se da 4 puta godišnje se spajaju te sile sa mračne pozemne sile sa solarnim energijama pozitivnim, jel? I onda je to bilo vrijeme kada se moglo komunicirati sa mrtvim. Da je bila mjestom okupljanja pokazala su i arheološka istraživanja. U špilji su našli jako puno predmeta kultnog sadržaja, znači kultnog, vjerovalo se da su oni baš služili za te kultne radnje. Jel? I najpoznatija je ta bočica iz Vrlovke koja je baš i ukrašena i sve to. Sve o špilji, o šišmišima koji u njoj stanuju, djevojčici Dori i Turcima i ljudima koji su živjeli u doba neolitika, najljepše je doznati na licu mjesta. Kak je bilo dole? Odlično. Super, jako, super, iznadžujuće. Jako duboko i jako odlično. I hladno. Lota je dugačko, veliko i baš super. Svaka čast. Jeste sad prvi puta ovdje? Da. Zato smo onako, wow. Super, pre super! Jel ti bilo strah? Ne, baš ovo malo me bilo strah. Je bilo fora? Fora! Tad zadnje vrijeme, pogotovo kad su šišmiši postali tako in, onda nemamo doći svako malo u špilju, onda moramo doći onda, odnosno kad možemo, ne, kad nas puste. Za one koji je nisu uspjeli posjetiti dok je bila otvorena, Vrlovkom će se ovoga ljeta moći šetati kao i Ema s početka priče pomoću VR naočala. Mi smo razvili tehnologiju kako da prikažemo špilju u potpunom doživljaju kroz ovaj virtualnu šetnju, ali ne samo kroz virtualnu šetnju, nego i u 3D-u. Imate osjećaj da možete zgrabiti stijenu pored sebe. Ali onda smo mi išli i dalje od toga, pa smo virtualno složili, izmislili smo, znači kako bi moglo otprilike izgledati neolitsko selo ovdje. I vi možete kroz ovu našu virtualu teleportirati u neolitsko selo, i to živo selo. Arheološki park Vrlovka za posjetitelje je otvoren vikendima. U ponudi su i piknici te kajak vožnje kupom, a tijekom ljeta bit će i gledanja u zvijezde i sličnih sadržaja.